Kolega Zrinko je zapravo već puno toga rekao. Ja bih zapravo iskoristio priliku, danas je našem premijeru rođendan. Pa bi mu ja, evo, u ime nas, svih naših članova, srdačno čestitao rođendan i zaista želimo mu osobno sve najbolje. Međutim, rekavši to, iskoristit ću priliku pa ću i reći da iskreno želim da njegovu djecu ima tko učiti i da njegova djeca imaju motivirane i zadovoljne učenike kako bi postali uspješni ljudi kao i on. To je također nešto što mu iskreno želimo. A vidite, premijer je zapravo najodgovornija osoba u ovoj zemlji. Dakle, on kreira cjelokupnu politiku, a između ostalog onda i ključne aspekte obrazovne politike. I on itekako može utjecati na to kako i na koji način se učitelji, znanstvenici, sveučilišni profesori osjećaju u ovom društvu. A nažalost, ono što vidimo posljednjih nekoliko tjedana, izjave koje predstavnici vlade, ministri, pa i sam premijer daju, ne idu u pozitivnom smjeru. Ne idu u smjeru toga da prepoznaju što zapravo tišti zaposlene u obrazovanju i znanosti. Ne idu afirmativno kao dijalog, već upravo suprotno. Imamo niz tu primjera, pa ću ja iskoristiti priliku da to malo zapravo s vama ponovim. Prva i osnovna stvar je teza koju sam premijer iznosi da štrajk nije potreban i, pazite, nije primjeren. Kao prvo, o tome da li je štrajk potreban ili ne, odlučuju valjda zaposlenici. Odlučuju članovi sami koji ulaze u štrajk. E sad, kad smo kod te riječi potrebno, ja mogu tu istaknuti par primjera. Primjerice, učitelj, nastavnik, asistent ima koeficijent 2,01. Ako radite sličan ili isti posao u državnoj upravi, dakle, policijskoj akademiji, koeficijent je 2,3. Je li potrebno? Je li primjereno? Prosudite sami. Zaposlene u sudstvu, nakon 2 nezakonita štrajka, pitanje je je li se to može uopće zvati štrajk, jer suci nemaju sindikat. Premijer nagrađuje nedavno sa povećanjem osnovice od 25%. Zaposleno u prosvjeti i znanosti nagrađuje na način da onim najugroženijima, onima s najmanjim plaćama, uzima 50 eura za dan proveden u apsolutno zakonitom štrajku. Je li primjereno ili nije? Hoćete još jednu paralelu? Dakle, ako saborski zastupnik neopravdano izostane sa svog radnog mjesta, njemu se uzima 20 eura. Njegova plaća je cca 4000 i nešto eura. Dakle, 4000 i nešto eura, manjak na računu je 20 eura, 850 eura nekoj od spremačica u našoj školi ili na našem fakultetu, ponavljam, zakonitom štrajku, dakle, ustavno je pravo zaposlenika da se organiziraju i da se bore za svoju poziciju štrajkom, u toj slučaju i u takvoj situaciji premijer kaže vi ostajete bez 50 eura. 4000 eura 20 eura, 850 eura 40 eura. Je li primjereno, primjerice, da glasnogovornik u jednom ministarstvu ima veću plaću od izvanrednog profesora? Ovo su ljudi izvanredni profesori, dakle u naponu snage, o kojima zapravo cjelokupni visokoškolski sustav i znanost ovisi.
Jer primjereno primjerice da redoviti profesor, što je najviše radno mjesto u sustavu znanosti i visokog obrazovanja, ima manju plaću nego sudac početnik. Dakle, vraćamo se na početak, na ove koje je premijer odlučio nagraditi. Dakle, na početku karijere u sudstvu imate veću plaću nego na kraju karijere u znanosti i visokom obrazovanju. Jel primjereno? Mogli bi mi sad tu puno govoriti o primjerenosti iz ovog aspekta uske pozicije u kojoj se nalazimo. A da ne govorimo o primjerenosti općenito politike i svega onoga što vidimo zapravo u medijima i svega onoga čime se vi u medijima vezano uz politiku bavite. Ali ja ću tu o primjerenosti stati. I još bi se referirao zapravo na jedan argument. Ne možemo mi sporiti premijeru da on daje sud o tome trebaju li plaće rast ili ne trebaju rast. I nije to ovdje niti naša intencija. Premijer može imati svoj stav, može imati svoju politiku. Međutim, znate šta iza te politike i tog stava mora stajati? Pa moraju stajati neki argumenti, vjerojatno. Vidite, tih argumenta nema. Ovi primjeri koje sam vam ja ovdje pobrojao su zapravo krunski dokaz da kada su se koeficijenti kreirali, kada se ova uredba o koeficijentima stavljala na papir, taj posao je bio fušerski posao. On nije odrađen onako kako ga je trebalo odraditi. Ključni problem je što vlada sama nije napravila ono što je zakonom napisala da će napraviti. A to je provesti vrednovanje svih radnih mjesta u javnim službama i temeljem tog vrednovanja onda kreirati novi sustav koeficijenata. Vidite, to vlada nije napravila. I zato mi imamo ovakve diskrepancije danas kakve imamo. I zato smo mi u štrajku. To je ključni razlog za štrajk. Dakle, nepravedna, nepoštena pozicija prema obrazovanju i znanosti u odnosu na neke druge segmente javnih i državnih službi. I mogu se truditi i premijer, i ministri, i kojekakvi analitičari tvrditi da nama su plaće rasle. Prvo je počeo premijer sa 30%, pa smo došli na 60%, sad je to već 100% rast plaće, doći ćemo vjerojatno i na 200% rast plaće od 1991. Međutim, dok govore koliko su rasle plaće prosvjetarima ili zaposlenima na fakultetu, ne govore istovremeno koliko su rasle plaće nekima drugima. Pa niko ovdje ne spori da su plaće rasle. To je činjenica. To mi kontinuirano govorimo. Plaće su rasle. Međutim, nekima su rasle više. Neki su prošli bolje. A koeficijent je ta refleksija društvenog položaja. Koeficijent je taj koji reflektira gdje je vlada odlučila postaviti prosvjetare, znanstvenike, sveučilišne profesore. A taj koeficijent za nas je ostao negdje ovdje. A neki drugi su tu. I to je ono što muči naše članove, to je ono što zapravo muči nas kao sindikate i to je razlog zašto mi od ove priče ne možemo odustati. I zašto nećemo odustati. Čak i ako se sada ne uspije ona razriješiti na zadovoljavajući način, ovo će biti trajno nezadovoljstvo, koje će stalno tinjati i koje ćemo mi stalno morati otvarati i stavljati pred vladu. I ja bih zapravo tu manje više stao. Svašta bismo još mogli reći, svakodnevno nam i premijer i ministar Fuchs daju puno štofa zapravo za referirati se na njihove izjave. Možda jedino na kraju da još spomenem na koje sve načine se zapravo vlada trudi obeshrabriti naše zaposlenike i sve ovo što mi radimo posljednjih mjeseci. Počelo je naravno sa neplaćanjem štrajka. Već sam vam spomenuo tu paralelu. Sami možete zaključiti je li to pošteno, je li to fair, je li to primjereno. Sada vidimo u zadnje vrijeme da zapravo ide i pritisak na čelnike naših ustanova, na ravnatelje, na dekane, politički pritisak. I to je vrlo ozbiljno. Da se na svaki mogući način štrajk pokuša opstruirati.
Pa evo, jučer imam primjer, ministarstvo saziva, iako jako dobro znaju, i mi smo se trudili na vrijeme informirati sve ustanove u našem sustavu kad će biti cirkularni štrajkovi. Jučer evo imamo pozive na službene sastanke u ministarstvo, traži se da dolaze ljudi sa naših fakulteta, baš na dan štrajka. Kako prigodno, jel da? Pa imamo sad jučer novu zapravo ministrovu prijetnju oko toga šta će biti ako se ljudi odazovu na prosvjed. Hoće to biti plaćeno, neće to biti plaćeno, jer ljudi imaju pravo na to ili nemaju pravo na to. Ja vjerujem da će vam Željko to malo razjasniti. To je stvar kristalno čista. Dakle, to se mora ljudima omogućiti. To je njihovo zakonsko pravo. To je definirano i temeljnim kolektivnim ugovorom. I to nije u domeni toga jel se to premijeru sviđa ili ne sviđa. Jel se to ministru Fuchsu sviđa ili ne sviđa. Nisu nas uspjeli obeshrabriti i neće nas uspjeti obeshrabriti. Ja vjerujem da će sutra i ovdje, dakle, u ovom 4. cirkularnom štrajku biti velik broj naših članova, da ćemo i sutra poslati još jednu poruku i ministru i premijeru. Imamo pregršt argumenata na našoj strani i zapravo sve ove opstrukcije i njihov trud da nam zapravo pomrse račune samo pokazuju njihovu nervozu. Nervozu jer znaju da smo u pravu i nervozu jer vide da tražimo nešto što je opravdano. Međutim, premijer je odlučio neću dati. Dobro. Dakle, to je njegova odluka i on može tako odlučiti. Na nama je da mu onda zapravo još jednom ukažemo, ne sad na to što govori Željko, Zrinko ili Matija. Mi mu govorimo godinu i nešto već. Nas ne želi slušati. Štrajk je prilika da mu to kažu njegovi vlastiti zaposlenici. Dakle, zaposlenici u prosvjeti i znanosti su zaposlenici o kojima premijer Plenković mora voditi brigu. To su ljudi o čijoj poziciji u društvu on mora voditi brigu. Tako da ako ne vjeruje nama, a mi smo ga željeli uvjeriti, mi smo željeli dijalog, mi smo tražili dijalog s njim. Taj dijalog je on odbijao. Ako već ne želi dijalog s nama, ako ne želi čuti naše argumente, onda ima dijalog zapravo sa svim prosvjetarima i sa svim zaposlenima u znanosti i visokom obrazovanju. I taj dijalog će imati tako dugo dok ne odluči napraviti pravu, ispravnu i poštenu stvar. Što prije, to bolje i za njega, to bolje i za cijeli sustav obrazovanja i znanosti, to bolje i za sve učenike, studente, za koje on ističe sam da su zapravo u fokusu i vladi i njemu osobno. Pa ajde, neka pokaže da su mu zaista ti učenici i obrazovni i nastavni proces u fokusu. Jer sve što je radio do sad pokazuje super. Evo, hvala vam.